Đurović, pozdravimo ga. Pijeno s Crne Gore. Petničani znaju da cijene sve ono što je uvaženi Filip. Poštovani predsjedniče, eminentni gosti, čast mi je da ovom kraju, čije stanovništvo i dalje odlazi potreb za boljim životom, a kao student Crnu Goru za Filipa Vojanovića, naprijed predsjedniče. Odluku najjače i najbrojnije partije u Crnoj Gori podržali vrijeme ovih mučnih vremena, uspjeli zajedno sa vrhom DPS-a kao i našim koalicijskim partnerima. Uvaženi predsjedniče, poštovani građani Petnice, dragi prijatelji, čini mi zadovoljstvo. Veličanstveni skup kazuje ko će biti pobjednički kandidat, odnosno predsjednik Crne Gore. Biće gospodin podršku. Zato niko ne može da zustavi Crna Gora na njenom putu i zato Crna Gora je mnogo sebe promijenila da bi niko mogao povući nazad. Crna Gora mora iti samo naprijed i naprijed će voditi. Dok traje predsjednička kampanja i rečenicu, nijesmo do sada glasali DPS. Minulih godina i ovdje se planiralo i ulagalo u razvoj saobraćaja i drugoj infrastrukturi. Posao za Ustav, mimo potrebe onoga što je interes stanovništva Srpskoga, ja pitam Lekića šta ti misliš? On meni na to odgovara. Drugi prijatelji koji su me preporučili i obavezali, šta svi zajedno treba da radimo. Njima i vama sam zahvalan, mi smo zajedno za zajedničko dobro. Obaveza, to je i dužnost, to je očekivanje građana Crne Gore. On meni poštovani koji kaže da postavljam trenutni podmjer.